A Federalni dom naroda zadnja je instanca koja treba da usvoji izgradnju sporne trase autoputa kroz Mostar. Tamo je mnogo sporenja jer prostorni plan u ovom domu nikada nije usvojen, pa je nemoguće usvajanje amandmana. Sjednica je prekinuta, s druge strane mještani su ogorčeni, politika ih je, kažu, prevarila zarad ličnih i tajkunskih interesa. Nakon što je zastupnički dom usvojio prijedlog o izgradnji sporne trase, stanovnici Hercegovine su se našli u čudu. Javno prozivaju predsjednika Mostarske SDA Salema Marića, koji je obećao da će štititi interese naroda. Ja sam dio ovog naroda, ja poštujem volju ovog naroda i jasna mi je poruka i večeras. Predstavnik SDA Hurda javno je rekao da će podržati ovaj narod. On je digao ruku. Šteta je velika. Recimo, listo za mene. Ide mi direktno, znači, na kuću gdje nemam više ništa, i kuću i zemlju i sve što sam napravio, znači i smokve, šipke i to, i posred kuće, znači gubim sve. Bio sam raseljen 20 godina, vratio se tu da bi i sad ponovo, ako bi to dignu, gdje? Nigdje. Ja živim od toga 90% od te proizvodnje ovdje, ovoga, jagode, voća. Nisam u nekoj državnoj firmi da sada ima neku rezervnu varijantu da živim. I sad ja govorim u ime svih nas, mislim da se svi slažu s ovom mojom pričom, da je to tako. Ima nas, mještana Srba, dosta koji su protiv ovoga područja Malog Polja. Mještani Srbi su protiv područja Lakševina i područja Ortiješa. To je oko 1000 kuća. Ako se to desi, mi Srbi moramo da iselimo, znači napravit će se etičko očišćenje Mostara i nemamo šta. Najbolje je da se priključimo na PC i da svi odemo. Zadnju riječ daće Dom naroda, ipak ne danas. Dosjetili su se da ne postoji prostorni plan. Na osnovu toga ni amandmani ne mogu biti usvojeni. Ne mogu oni biti ako prostorni plan nije usvojen, to znam. Kad je detalj ovaj u pitanju, Klub Bošnjaka je jučer održao jednu tematsku sjednicu, pozvali smo sve zainteresovane, tu su bili predstavnici resornog ministarstva, autocesta i lokalne zajednice. Znači, bili su na tom sastanku. Imali smo jednu veoma zahtjevnu raspravu gdje smo pokušali da dođemo do svih onih odgovora koje su interesovali i koje smo dobili sa terena. Stručna javnost koja je stala iza tih građana je vrlo jasno rekla argumentima da se radi o potpuno pogrešnoj i nestručnoj trasi koja uništava poljoprivredno zemljište, raseljava stanovništvo i nijedna vlada, pa nije ni ova, pobjedila narod, tako da što se tiče trase koridora 5C, neće ga, što se tiče Blagaja, neće ni ova pobjediti narod. Izgleda da nikoga ne zanima to što se u predloženom trasom ugrožavaju rijeke Buna i Bunica, niti ih zanima to što se ugrožavaju kuće povratnika, poljoprivredno zemljište, egzistencija velikog broja ljudi. I za kraj, poruka jednog od ogorčenih ljudi. Ako je bitnije 5-6 tajkuna od svih mojih sugrađana koji kopajući, orajući, bore se da prežive, provete ga preko naše imanja, ne znam šta više reći, to je to.